Gospodine predsjedniče, cijenjene kolegice i kolege. Poštovane umirovljenice, a naročito one umirovljene prije 1. siječnja 2019. godine. Ovo o čemu ću govoriti je doprinos ravnopravnosti žena u prigodi Međunarodnog dana žena. Podijeli pa vladaj. Starog Rima više nema, ali taj princip, ta strategija živjet će vječno. Kod nas prosvjeda nema i neće biti jer su sve skupine razlomljene, baš onako kako Cezari vole. Ni umirovljenicima nije pomogla mudrost koja dolazi sa sjedima. Dali su se podijeliti i sad dio vremena viču jedni na druge umjesto da zajedno viču na one koji su gore. Hrvatskom mirovinskom sustavu nalazi se mnogo mana, a jedna, i za to ima puno primjera i dokaza, je da je za iznos mirovine važniji datum odlaska u mirovinu nego staž ili uplate. Karikirano? Možda. Ali previše je iznimaka i podjela među umirovljenicima. 18 kategorija. Stari do 1999. Novi do 2016. Novi dvostupni od 2016. Od 2014. starosna mirovina bez penalizacije 60-41, ali oni prije su penalizirani. Dakle, to je slika našeg mirovinskog sustava. Jedna od novijih podjela uspostavljena je uvođenjem dodatnog roditeljskog majčinskog staža pri čemu se ukupno navršenom mirovinskom stažu dodaje 6 mjeseci po djetetu. Jer to pravo nisu ostvarile sve majke. Nedopustivo je to. Svaka izmjena i dopuna zakona povlači neku vremensku razdjelnicu, pa se tako i ovo pravo odnosi na majke umirovljene do 1. siječnja 2019. godine. Majke koje su se umirovile prije tog datuma jesu oštećene, te se pitaju zašto njihov odgoj vrijedi manje. Takva izmjena slijedi neke europske trendove mirovinskog sustava, mirovinskog osiguranja. Dio je pronatalitetne politike, borbe protiv siromaštva. Svakako je dobrodošla i dobronamjerna. Često se uspoređujemo sa stažem osiguranja sa zemljama koje uključuju majčinstvo, studiranje, vojni rok i mi koji to ne uključujemo stalno govorimo da imamo malo staža osiguranja. No, idemo dalje. U želji da se smanji jaz, da se smanje razlike između muške i ženske mirovine stvorio se dodatni jaz, dodatne razlike između žena umirovljenica. Da bi se one, odnosno da se uopće ne bi svađale među sobom, ja ću se ovdje za ovom govornicom svađati za njih. Danas ću uputiti prijedlog zakona u kojem tražim, u saborsku proceduru naravno, u kojem tražim da se ta, ponavljam, dobra mjera odnosi na sve majke umirovljenice. To iziskuje nešto novaca u proračunu, no to je mnogo manje od duševnih boli koje paraju srca majki zbog nepravde koja im je, zamislite, zakonom učinjena. Nedopustivo. Zato umirovljenici i umirovljenice, podignite svoj glas sada uoči izbora da se ova nepravda ispravi. Podržite ovaj zakon jer prava koja on donosi za žene majke, one će koristiti dok su žive, a to je puno, neuporedivo više od jednokratnih pomoći koje se nude u zadnje vrijeme na lokalnom i nacionalnom nivou. Hvala lijepa.